Temu haul za 0 eura. Vidimo. A prije nego što krenemo, ako i ti želiš stvari za 0 eura, skinite mu u tražilicu, upiši ovaj kod i dobiješ stvari za 0 eura. Prvo što imamo je ovaj usisavač za tipkovnicu. Oh my god, da vidimo mi to. Dobro. Dalje imamo wireless weather station kojeg ću staviti pored kompjutera, tako da vidimo kako to izgleda. Ovo baš dobro izgleda. Sljedeće što si uzeo svoje stvarčice za čišćenje telefona. Brutalne su, to mi treba da očistim tam gdje se puni mobitel. Jedva čekam. Sljedeće što imamo su pametne naočale. Baš me zanima kako to izgleda. Opa. Ljudi moji, ja moram reći, one su brutalne. Ne bi očekivao da će ovako dobro doći. O, izgleda kao da sam u kinu. Wireless powerbank kojeg samo zalijepiš na mobitel. Ovo je baš teško. Gledajte kak dobro izgleda. Oh my god. Gle, puni. Nice. Gle, idi. Stoji. Difuzor u obliku peći. Kako je dobar, gle ovo. Ako i ti želiš stvari s Temua za 0 eura, obvezno koristi ovaj tu kod.